Imamo 5 ili 6 jako zanimljivih vijesti, pogotovo za vas koji pratite, tako da vas pozivam, ostanite od prve do posljednje sekunde ovog videa. Ako vas zanima šta to ima novoga, a ima oko projekta Song Market Cap, šta smo spremili i u kojem pravcu će se cijela ova priča razvijati, tako da od srca ostanite do kraja. Prva vijest, naravno, odmah u kost Tap Tools, ali bit će i boljih vijesti. Ali idemo prvo s ovim. Tap Tools je napokon osvježio sve podatke, updateao podatke. Evo nas kad ste na Tap Toolsu, gore je projekt na vrhu. Evo ga na vrhu, znači Song, evo ga tu je, dodan je i promijenjena mu je rubrika, sada spada u glazbenu rubriku, više nije meme, sada su mu dali pečat, a gdje je pečat? Evo ga, Song on Cardano, Music, sada ide u glazbene. Ovo je super stvar. To je prva stvar koju vam želim pokazati. Druga stvar je, verificirano je naravno ovdje sve, međutim ono što mene veseli od danas, kada ljudi scrollaju, kada ljudi gledaju Tap Tools od današnjeg dana, kada naiđu na Song, njima će biti prikazan Market Cap. Market Cap do današnjeg dana nije bio, trebalo se platiti ekstra, moraju ovi na Tap Toolsu nešto zaraditi, jel tako? Tako da, nakon što im je plaćeno 300 Cardana za update i još 200 Cardana za market cap, sada su dodali to i dodali su koliko je tokena u cirkulaciji. Sve su oni to sada dodali, tako da ovo sad izgleda super. Evo, broj holdera tek je 309 holdera, wow. Međutim, kad se klikne na token, ovako, ovo je sad prikaz. Ovo je sad, joj kako lijepo izgleda. Kako lijepo izgleda. Ovdje kad kliknemo na more info, više informacija, evo ga ovdje sada su stavili koliko je u cirkulaciji, 990 miliona, znači ovdje su odbili one tokene koji se burnaju, a burnaju se dosta često. Sad je tu koliko ima holdera, koliki je znači total supply u cirkulaciji, kolika je likvidnost, 156.000 Cardana, koliki je market cap, 699.000 Cardana, prije 2 mjeseca je izašao vani. Jako zanimljivi podaci, ovi podaci do sada nisu bili potpuni, od danas jesu. Tako da srce mi je na mjestu kad ovo vidimo. Šta sam vam htio reći dalje? Ovo je što se tiče Tap Toolsa. Odlično, napokon, super. Idemo dalje. Šta spremamo? Dobili smo jednu potvrdu iz Steama kako stvari stoje. Naša treća pjesma, naš treći NFT koji ide na mintanje, kako stvari stoje, na 90% smo za sada. Obilinović je bio na 80%, mi smo na 90%. Na 90% smo da je to u petak u 9 navečer. U petak u 9 navečer $10 će koštati jedan NFT, u prodaju puštamo 250 NFT pjesama, svaka pjesma je NFT, media token, može se tradati, kupovati, prodavati, preprodavati, posuđivati, može se koristiti čak i kao kolateral i nikad neće biti više od 250 komada. Snack zajednica je u ljutom naletu, Snack uskoro ide na velike centralizirane mjenjačnice, Snack već sada ima preko 41.000 holdera. Tako da, naša prošla pjesma, nedavno je izašla vani, Charles, imali smo 1105 NFT-eva, u 10 minuta smo imali sold out, u 10 minuta i još je veliki broj ljudi ostao koji nisu uspjeli niti jedan jedini NFT uzeti. Naš target ovdje, ovaj petak, nadam se da će biti u petak u 9 navečer, naš target, naš cilj, naš veliki dream i veliki san je u 60 sekundi sold out. To je naš cilj, to je naš san. Ciljamo mjesec, pa ćemo vidjeti, čak i ako promašimo, završimo među zvijezdama, naš cilj je onda neka bude u 2 minute, neka bude u 3, ali cilj je da svijet priča o tome i gotovo sam siguran da će pričati, a onda idemo na 4. pjesmu, 5., 6., 7. i tako dalje. Idemo dalje. I dalje ostajemo pri poslovnoj politici da 50% od ukupnog revenua ćemo koristiti i koristimo za buy back and burn Song tokena, tako da nastavljamo i dalje. Imamo i sada veliku količinu Cardana spremnu, već smo dosta ispalili, preko 5000 Cardana smo potrošili, potrošit ćemo i sve ostalo na spaljivanje i svaki sljedeći revenue koji dođe, 50% će se
utrošiti na kupovinu tokena na tržištu i na njihovo spaljivanje. Sa sljedećim spaljivanjem od samo 300 Cardana premašit ćemo već 1% supply da smo spalili. Tako da, što se toga tiče, pjesma Staff Revolution, moramo napomenuti, i dalje se prodaje. Prodano je preko 5000 komada. Preko 5000 komada pjesama je prodano, točnije 5065 pjesama je prodano i danas se može bez ikakvih problema kupovati na staff.io. Idemo mi dalje, ali ću naglasiti za one koji možda ne znaju, pjesma Staff Revolution je ujedno i utility pjesma, tako da kada ste na platformi Staff.io, tu je Charles, ali Charles ne možete više kupiti, Charles je sold out, čisto da znate, ovdje kad kliknete na Charles dobit ćete obavijest da je sold out, međutim ovdje možete kliknuti na JPG Store, pa možete vidjeti da li vam netko drugi želi prodati pjesmu na JPG Store-u, gdje se ona sada prodaje po puno većim cijenama, neki ljudi su prodavali po puta 8 puta 9 cijenama svoj Charles na tržištu, međutim ono što vam ja želim ovdje pokazati kada odete u store, evo ga ovdje, pjesma Staff Revolution, čisto da znate, posjedovanje jedne jedine pjesme u novčaniku automatski vas kvalificira da imate 10% popust na svaku našu sljedeću pjesmu koju lansiramo. To znači ovaj petak, ako budete kupovali pjesmu Snack, vi ćete dobiti 10% popust samo zato jer imate jedan jedini Staff Revolution u vašem novčaniku. Čisto da znate da je ova pjesma sada i službena utility pjesma i ako neki ne znaju, ovo je prvi aset u povijesti ikada lansiran na Kreator portalu. Znači kad je Kreator portal lansiran, mi smo prvi koji su lansirali aset preko njega i ovo će ostati u povijesti zapisano. Imanje ove jedne pjesme će značiti da upravo posjedujete prvi aset u povijesti ikad lansiran na Kreator portalu i u jednom trenutku će i ovo sigurno imati svoj sold out. Kad smo već kod utility-a, nije samo pjesma Staff Revolution da ima svoj utility, i token Song ima svoj utility. To znači u prijevodu ako netko ode šta ja znam na snack.fun i ako ovdje klikne na token Song i ako kupi bilo kakvu količinu tokena Song, isti tren ga to kvalificira da ima 10% popust na sve naše pjesme koje mi izbacujemo na staff.io, zato jer je sustav od Staffa, odnosno kompanija Staff je odobrila taj utility i oni su to tako podesili, dali su mu svrhu, dali su mu utility, što znači token Staff ili pjesma token Song, ispričavam se, token Song ili pjesma Staff Revolution u vašem novčaniku znači da imate 10% popust. Idemo dalje. Šta imamo dalje ovdje od informacija koje moram potvrditi da bi se izbjeglo čekanje u buduće? Lansirali smo jednu pjesmu, pa se sljedeći dan sliježu dojmovi kako je prošlo, pa sljedeći dan šaljemo na mintanje treću, pa čekamo 10-15 dana ko će nam i kad odgovoriti na mail i kad će ići sljedeća i tako dalje. Ja sam tražio od kompanije Staff, dajte ljudi da stanemo na loptu, vidite i sami da community raste, da se otima cijela svjetska zajednica za pjesmama, da radimo sold out u par minuta, da razvaljujemo, ajde da dignemo to na jedan ozbiljniji nivo, da ne čekamo jedna pjesma pa kad će sljedeća, kad će ona tamo, ama se dogovori da ja pošaljem, naše pjesme su spremne, imamo 60-70 pjesama spremne isti tren, ajde barem 20 komada da vam pošaljemo ili 15 ili tako dalje, pa da mi to sve poplaćamo koliko treba i da vi imate svoj schedule, svoj kalendar i da odredimo jedan dan u tjednu kada ćemo imati mintanje barem jedne pjesme. I danas sam dobio potvrdu da oni to prihvaćaju, tako da ću ja poslati veliku količinu pjesama na mintanje, na pripremu kod njih i onda će oni u prosjeku svaki petak navečer u 9 sati jedna pjesma će izlaziti, projekt Song Market Cap će izbacivati svaki petak jednu pjesmu. I za sve te pjesme će vrijediti pravilo 50% od zarade će se utrošiti na buy, back and burn Song tokena i onda taj mehanizam kako bude išao, vidjet ćemo kako će stvari ići, kako će biti interes zajednice, kako će rasti community. Za sada imamo zaista veliku podršku, pogotovo u Americi imamo podršku, jako puno Cardano naloga, jako puno Cardano lovera, jako puno Cardano fanova. Već se dogodio taj jedan filter, preko 150-200 ljudi je već izašlo iz projekta, pozdravili su se iz projekta, prodali token, izašli, uzeli ljudi neke profite i tako dalje. Imamo sad totalno jednu novu publiku unutra i mislim sa svakom sljedećom pjesmom da će tu dolaziti još publike, a onda ćemo i mi kako vrijeme ide otvarati malo svoje karte i malo više se otvarati, govoriti vama koji su sljedeći planovi, u kojem pravcu idemo i tako dalje.
dalje. Nema smisla da žurimo, nema smisla da brzamo, nema smisla da izbacimo odjednom sve što planiramo, da roknemo cijeli roadmap, cijelu viziju, cijeli san, cijelu ideju odjednom i da stvaramo neki hype bez uporišta. Odlučili smo se ići stepenicama, nećemo ići liftom. Ja osobno smatram da za ovaj projekt nema smisla ući u lift i stisnuti tipku 5, ići na 5. kat. Mislim da je potrebno sve i jednu stepenicu proći do tog 5. kata, a to je onaj malo teži put, ali po meni, po nekom mom osobnom uvjerenju je ispravan put. Tako da, što se tiče tih vijesti, Tap Tools nas je uvrstio, Staff Revolution pjesma ima utility, Song Token i dalje će imati utility, imamo potvrdu da ćemo ići jednom tjedno i dalje nastavljamo sa 50% buy and burn, petak 9 sati. Spremite si $10 u Cardanu i šta da vam kažem, a da testirate sve, ako još niste, ništa vas ne košta, $2,5, jedna jedina pjesma, Staff Revolution i tako podržite i projekt, tako podržite razvoj projekta, u konačnici nabavite si tu jednu pjesmu, možete je slušat, tradat, burnat, koristite kao kolateral na JPEG Store-u, možete nekom poslati, možete spaliti, šta god želite, budućnost je stigla i mi smo kreatori te budućnosti kad je glazba u pitanju i dobro nam došli na Song Market Cup, ljudi, i vidimo se u petak na mintanju 9.00 kako stvari stoje. Pozdrav!